U ovom svečanom trenutku teško je govoriti, a sačuvati emocije. Treba pogledati ovu divnu retrospektivu slika, pa se vratiti na povijest. Kolike su generacije ostavile svoju autobiografiju u Cibali u ime nagrađenih i onih koji će dobiti diplome na svoje kućne adrese. Želim da se zahvalim onima koji su nas predlagali i koji su nas izabrali. Ali ja želim ovom prilikom da istaknem da ovo svoje priznanje dijelim sa svim onim mojim prijateljima, suigračima, trenerima, novinarima, navijačima, članovima uprave. Jer kaže se, u životu čovjeka jedina stvar koja kad se dijeli, onda se udostručuje, a to je sreća. Ja u ovom trenutku sam sretan što sam bio pripadnik. I član ove generacije divnih igrača, članova uprave, i što kroz 50 godina koje sam proveo, 59 godina u Cibali, moje srce ovog trenutka ne može, a da ne pokaže emocije. U ovom trenutku, nažalost, u našoj zemlji malo je radosnih trenutaka. Stalno se šalju neke pesimističke pojave i pesimizam koji razara dušu naroda. Jer kaže, kad strela pogodi čovjeka, onda boli tijelo. A kada se riječi upotrebe, onda boli duša. U ovom trenutku bilo je divni pjesama, a u mom srcu trenera dalmatinskog mediteranca, čovjeka koji je odrastao u Slavoniji, ima pjesma koja kaže: ne javljajte samo za zemljotrese, pokradene misli, otuđene svote. Javite ako se gdje radost desi, ako u nekome proradi vulkan do radosti i dobrote. Ovog trenutka, ova 90-godišnjica je vulkan radosti i dobrote i zato želim svima vama da dam poruku. Hvala svima koji su utkali u Cibali u svoj dio autobiografije. I na kraju, pošto u meni je uvijek čučao neki mali pjesnik, za 90 godina svojoj Cibali i vašoj želim da poklonim jednu pjesmu, ja sam je nazvao Oda Cibali. Slavonio, s tobom se ponosim, Cibalio, u srcu te nosim. Boja tvoja bijelo-plava, bijela boja ko šokice lice, plava boja kao nebo iznad slavonske ravnice. Vinkovačka zvone zvona, da pozdrave šampiona. Hej, ultrasi, sad je čas, zapjevajte svi u jedan glas. Nek se čuje, nek se zna da je iznad Cibalije samo Bog i Hrvatska. I na kraju, dragi prijatelji, neka nam u srcu vječno ostane naša Cibalija. Živili!